da poslušam što mi to Gospodin govori. Jahve obećava mir narodu svomu, vjernima svojim, onima koji mu se svim srcem vrate. Zaista, blizu je njegovo spasenje onima koji ga se boje i slava će njegova živjeti u zemlji našoj. Ljubav će se i vjerno sastati, pravda i mir zagrliti, vjernost će nicati zemlje, pravda će gledat s nebesa. Ovim je stihovima papa započeo svoju katehezu na općoj audijenciji na trgu Svetoga Petra u Vatikanu, dodajući kako je nakon svog apostolskog putovanja u Kolumbiju zahvalan Gospodinu za taj veliki dar. Također obnovio je izraze zahvalnosti predsjedniku Republike Kolumbije, koji ga je ljubazno primio, kao i kolumbijskim biskupima i svim drugim državnim tijelima te svima onima koji su surađivali na ostvarenju ovog posjeta. Posebnu zahvalnost izrazio je papa narodu Kolumbije, koji ga je dočekao s toliko ljubavi i radosti. Papa je istaknuo da je na poseban način na ovom putovanju osjetio kontinuitet s dvojicom papa koji su prije njega posjetili Kolumbiju, blaženi Pavao VI. 1968. i sveti Ivan Pavao II. 1986. Kontinuitet kojim upravlja Duh Sveti koji vodi korake Božjeg naroda kroz povijest. Moto putovanja bio je "Učinimo prvi korak". On se odnosi na proces pomirenja koji Kolumbija doživljava želeći izaći iz pola stoljeća unutarnjih sukoba koji su posijali toliko patnja i neprijateljstva, zadajući mnoge rane koje se teško liječe. Ali s Božjom pomoći, taj put je sada i započeo. Svojim posjetom papa je želio blagosloviti napore naroda, potvrditi ga u vjeri i nadi i također primiti njegovo svjedočanstvo, što je obogaćenje, kako je rekao, za njegovu službu i za cijelu crkvu. Kolumbija, poput većine latinoameričkih zemalja, zemlja je u kojoj su kršćanski korijeni jaki. Premda ta činjenica čini još većom bol zbog tragedije rata koji razdire zemlju, u isto vrijeme to je jamstvo mira, čvrst temelj za njegovu obnovu, krvotok njegove nepobjedive nade. Dan koji je bio na poseban način posvećen temi pomirenja, najintenzivniji trenutak tijekom putovanja, bio je u mjestu Villa Vicencio, istaknuo je Sveti Otac. Beatifikacija dvojice mučenika podsjetila nas je na najjasniji način da se mir temelji čak, a možda i ponajviše, na krvi tolikih svjedoka ljubavi, istine, pravde, pa čak i preko pravih mučenika koji su ubijeni zbog svoje vjere, kao dvojica upravo spomenuta. Slušanje njihovih biografija papu je, kako je opisao, dirnulo do suza, suza boli i radosti zajedno. Pred njihovim relikvijama i licima, sveti vjerni Božji narod snažno je osjetio vlastiti identitet, zboli se prisjećajući na mnogo, na previše žrtava i s radošću zbog milosrđa Božje koje se širi na one koji ga se boje. Ljubav će se i vjerno sastati, pravda i mir zagrliti, ponovio je papa Franjo. Ovaj stih psalma sadrži proročanstvo onoga što se dogodilo prošlog petka u Kolumbiji, proročanstvo i Božja milost za onaj ranjeni narod, kako bi mogli ustati i hodati u novosti života. Ove proročke riječi pune milosti vidjeli smo utjelovljene u pričama svjedoka koji su govorili u ime tolikih i tolikih koji su, počevši od svojih rana s Kristovom milošću, izašli iz samih sebe i otvorili se susretu, oproštenju i pomirenju. Na kraju svoje kateheze sveti je otac iznova preporučio Kolumbiju i njegov ljubljeni narod majci, gospi iz Čikinkire, koju je bio u prilici počastiti u katedrali u Bogoti. Uz pomoć Marije, neka svaki Kolumbijac mogne svakog dana učiniti prvi korak prema svom bratu i sestri i tako zajedno graditi iz dana u dan mir u ljubavi, u pravdi i istini, rekao je papa Franjo.